Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme ode Isus i povuče se u krajeve Tirske i Sidonske. I gle, žena neka, Kananka iz onih krajeva, iziđe vičući: Smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. Ali on joj ne uzvrati ni riječi. Pristupe mu na to njegovi učenici, te ga moljahu: Udovolji joj, jer viče za nama. On odgovori: Poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže: Gospodine, pomozi mi. On odgovori: Ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona će: Da, Gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj Isus reče: O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. I ozdravio je kći toga časa. Hvala Isuse Marija, draga braćo i sestre. Današnje evanđelje u središte stavlja pitanje vjere. Gdje su je granice i što vjera može i treba nadići? Isus našao se u posebnoj situaciji. Hvala Isuse Marija, draga braćo i sestre. Današnje evanđelje u svoje središte stavlja nam pitanje vjere. Gdje su je granice i što sve vjera može? Isus je bio u krajevima koji nisu bili židovski. Prolazeći kroz te krajeve, gdje možemo reći da mu nije bilo mjesto, našao se u situaciji da se morao susresti sa ženom koja je poganskog podrijetla, a židovi se nisu družili s poganima, izbjegavali su ih, smatrajući ih nečistima. No zanimljivo, Isus namjerno dolazi u ove krajeve. Isus očito zna da će se susresti s tom ženom. Stoga možemo reći da ovo nije bio ispit za Isusa, nego ispit za ovu ženu. Isus je namjerno u mjestu i u kraju u kojemu nije trebao biti, ali je došao da pokaže kakva treba biti vjera onih koji mu pristupaju. Što je izazvalo ovako veliku i upornu vjeru ove žene? Da nije puštala Isusa dok nije dobila ono što je tražila. Jedna stvar, velika nevolja. I kažu da oni koji su postali veliki molitelji nisu postali takvi zato što su zato imali predispozicije ili zato što to vole, nego zato što su ih životne nevolje natjerale na molitvu. Zato što više nisu imali kome se obratiti. Zato što više od ljudi nisu mogli dobiti pomoć. I polako su počeli shvaćati da pomoć mogu dobiti jedino od Boga. Zato, brate i sestro, koji si u nevolji, ne boj se, nego se vrati Gospodinu. Dopusti da te tvoja nevolja učini moliteljem. Dopusti da tvoja nevolja izgradi tvoju vjeru. Tada ćeš biti poput ove žene za koju, jer je htjela dobro jednoj ljubljenoj osobi, nisu postojale granice. Za koju su svi zidovi koji su je inače okruživali i zbog kojih nije mogla doći Isusu, nestali. Sve je nestalo između nje i Isusa. Ostala je samo vjera i zbog te vjere je nagrađena. Zato i ti, brate i sestro, moli i vjeruj. Predaj se Gospodinu i budi uporan, budi uporna, nemoj odustati, jer Gospodin ti želi dati mnoge milosti. Samo pokaži da ti je dovoljno stalo. Pokaži svoju veliku želju i gorljivost
i Bog će ti udjeliti ono što je potrebno za tvoje spasenje i za spasenje tvojih bližnjih. Neka ti Gospodin udjeli svoju milost da možeš živjeti od svoje vjere i po svojoj vjeri. Amen.